preventivne akcije i obilježava svjetski dan dijabetesa. Oboljeli kritiziraju što u nadležnim institucijama nema njihovih predstavnika. Traže da ih se uključi u donošenje odluka jer su oni ti koji žive s tom bolešću. Pumpa inzulina, kad taj šećer skoči, onda ona malo doda inzulina da ga spusti. Inzulinska pumpa, druga pomagala i lijekovi ovim dijabetičarima su olakšali život. A kako bi ga još više olakšali, žele da njihove tegobe dolaze do institucija. No tu nastaje problem. U povjerenstvima HZZO-a i ministarstva nema predstavnika pacijenata. Imali smo predstavnika pacijenata u HZZO-om povjerenstvu za pomagala i to je funkcioniralo jako dobro. No u jednom trenutku je predstavnik netransparentno naglo izbačen van. Nas u stvari nigdje nema. I zato je pokrenuta inicijativa Ništa o nama bez nas, kako bi sudjelovali u procesu donošenja odluka. Potporu su, kažu, dobili od brojnih europskih institucija i europarlamentaraca. Upitani zašto pacijenti nemaju svojeg predstavnika, ministar lopticu prebacio na HZZO, a HZZO kaže da je riječ o stručnim povjerenstvima, a o pacijentima se, kažu, brinu. Za lijekove i opremu na godinu izdvajaju 600 milijuna kuna. HZZO na svoje liste lijekova stavlja nove, moderne, inovativne lijekove za liječenje šećerne bolesti, te tako omogućava najnoviju terapiju. Dijabetičari se s time slažu, no svojeg predstavnika žele jer se boje snižavanja standarda. Da se malo više prate ti ishodi liječenja, to jest da bi se, kako bi se ukinule terapije koje ne donose rezultate, kako bi opet ostalo više novaca za one koje donose. I liječnici rade u tom smjeru. Što možemo mi sa strane struke napraviti da pomognemo Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje koje da od tih lijekova stavi na A listu, što je znači lista besplatnih lijekova, a koju na B. U Hrvatskoj je više od 304 tisuće oboljelih od dijabetesa, a za njihov boljitak ključna je dobra suradnja. Dubrovnik unutar zidina zbog